Gledali kao da ćemo vidjeti ponovno puštenje ili imam nešto optimistični o uhićenju? Što se tiče ovog uhićenja, ono je jedno u nizu koje pokazuje da u Hrvatskoj ne funkcionira niti sustav prevencije, a tako niti represije. Gospodina Dumbovića se sjećam iz razdoblja moje funkcije u povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa i predmeta koje sam tada vodila. Sve što se događalo kasnije samo je jedna njegova koruptivna nadogradnja. No kako korupcija jača, tako slabe institucije pod čizmom i pod toksičnim djelovanjem HDZ-a. Ono što se nekada, do prije svega par godina, činilo nemoguće, danas je moguće, jer je HDZ izmjenom čitavog niza antikorupcijskih zakona naprosto svoju korupciju pustio s lanca.